na daljinu. Cijenjeni gledatelji, moja gošća na daljinu ovaj put je naša poznata osječka spisateljica Ivana Šojat. Ona nas već čeka u TV centru Osijek. Ivana, dobar ti dan. Dobar dan, Zagrebe. Drago mi je da imam čast razgovarati s tobom. Tema je najnoviji roman Štajga ili Put u maglu. Za početak svima onima koji ne znaju, što je Štajga na koju ste vi mislili u svom romanu? Štajga na koju ja mislim je željeznički kolodvor, premda štajga danas ima uvriježeno značenje za prostor gdje se okupljaju prostitutke i nude svoje usluge. Vaš najnoviji roman, Ivana, opisuje Vinkovce. Ovaj put niste u Osijeku, nego pišete u Vinkovcima. Njegove najzlatnije, najsretnije dane kada je bio željezničko čvorište važno za ovaj dio Europe. Međutim, opisujete i obitelji, kroz priče likova opisujete u stvari željeznicu i čitav taj povijest od 19. stoljeća pa sve do danas. Zanima me kako ste došli do te priče, kako ste se upleli u priču o željeznici u Vinkovcima? Pa, objašnjenje je vrlo jednostavno. Pristupio mi je ravnatelj Vinkovačkog kazališta Joza Ivakić, gospodin Rečić, s prijedlogom da napišem predložak za predstavu o Vinkovačkoj željeznici i o Vinkovcima dakako, što sam ja objeručke prihvatila budući da ja iza sebe imam željezničarsku povijest. Moj djed je bio željezničar, kao takav je upoznao moju baku baš u Vinkovcima, moj otac se rodio u Vinkovcima, dakle ta tema sama po sebi mi je bila izuzetno zanimljiva, ja sam je prihvatila i tako je zapravo nastala skica za roman koja je poslužila kao predložak predstave, izuzetno uspješne predstave kazalište Joza Ivakić. A nakon toga sam sljedećih godinu dana i nešto pisala roman koji je daleko opsežniji i sa puno više detalja nego ta skica. Predstavu nisam gledala, ali roman koji uskoro izlazi iz tiska i moći će se kupiti je vrlo zanimljiv i meni se čini da po prvi puta opisujete vi u svojem romanu Slavoniju danas iz perspektive ovih mladih koji odlaze raditi. Dakle, to su djeca željezničara koji se nisu snašli u ovoj novoj Hrvatskoj, u ovoj novoj Slavoniji, koji ne mogu naći sebi posao i moraju ići u Irsku ili u Karlsruhe, u Njemačku. Kako je došlo do toga, do tog izazova? Znači, nešto sasvim suvremeno. Pa, opće je poznato da ja u svojim romanima uvijek obrađujem više tema. Dakle, kao što svaki čovjek ima svoje različite statuse, kako bih ja to nazvala, tako i u romanu ne možemo obrađivati samo jednu temu. Dakle, osim željeznice, ja se bavim propadanjem, rastakanjem Slavonije kroz desetljeća, osobito to rastakanje vidljivo posljednja 3 desetljeća, kada Vinkovci definitivno prestaju biti pupak svemira, kako ga ja zovem u jednom trenutku, i kada Vinkovci postaju zapravo zaboravljeno mjesto, zaboravljeni prostor unutar suvremene Hrvatske, baš kao i Osijek. Naime, ja prvenstveno pišem o Slavoniji, koja se iz žitnice i hranilišta, iz kulturnog centra, središta cijele Hrvatske pretvara ni u što. Ima tu puno nostalgije za prošlim vremenima kada je željeznica bila važna, ali i puno razočarenja sadašnjim vremenima. Ima puno branitelja među tim vlakovođama, strojovođama, otpremnicima vlakova koji su razočarani onim za što su se borili. Da kako, pa evidentno je da su željezničari itekako sudjelovali kao dragovoljci u Domovinskom ratu, da su obranili Vinkovce u kojima je između ostalog izgorila knjižnica, to su poznati prizori gdje su tisuće i tisuće knjiga izgorjele u trenu i ti branitelji gledaju kako cijela Europa radi na razvoju svojih željeznica, na razvoju infrastrukture. Dakle, daleko je jeftinije prometovati željeznicom i robu prevoziti na takav način. Gledaju kako se u željeznicu ne ulaže apsolutno ništa.
pruge, skretnice, željeznički kolodvori, pogledajmo osječki željeznički kolodvor koji se pretvorio u ruglo, sve to propada. Željeznicama upravljaju nekakvi menadžeri koji nemaju pojma o onome što rade, a dobivaju plaće kakve ljudi ne zarade za godinu dana. Gledaju kako se njihova djeca ne mogu zaposliti ako nemaju političko zaleđe, ako nemaju nekog kuma koji će ih negdje zaposliti. Nažalost, da. Ovo je roman muških likova, Ivana. Zanima me kakve su reakcije iz predstave, a poslije ćemo vidjeti kakve će biti reakcije u romanu. Ti vaši muški likovi jako puno piju, jako su glasni kada razgovaraju o svojim ljubavnicama, o svojem ljubavnom životu. Međutim, unutar sva 4 zida ne uspostavljaju nikakav kontakt niti sa svojim suprugama, a niti sa tom djecom, niti sa svojim roditeljima. To je vrlo zanimljivo. Jedna nova obitelj slavonska se stvorila kod vas u ovom romanu. Pa nije novo, to je uopće poznato. Pa naše društvo općenito, ja mislim da je nemilosrdno prema muškarcima. S jedne strane su žene ponižene na druge načine, ali muškarcima je uvjetovano, oni moraju biti muškarci. Dakle, muškarci ne plaču, muškarci se ne jadaju, muškarci ne raspravljaju, oni jednostavno pregrme. A pregrme tako što bace po tepih svaki problem i odu i naliju se. Dakle, to je ozbiljan problem. Osim toga, naše društvo je permisivno prema alkoholu. Alkohol nije problem. Ne postoji ovisnost o alkoholu kod nas. Dakle, ako ovdje ironiziram. Ali alkoholizam je veliki problem, ne samo u Slavoniji, ja mislim općenito u Hrvatskoj. Muškarac koji ne pije alkohol, svi ga pitaju je li bolestan ili je papučar. Ivana, ja se zahvaljujem na ovom nadahnjućem razgovoru, preporučam čitanje knjige i zahvaljujem se i vama, dragi gledatelji. Hvala.